Radmana. Što mu vi konkretno zamjerate, podržali ste tu inicijativu? Da, potpisali smo svi iz kluba, ja ću biti jedan od predlagatelja. Mislimo da je to dobra inicijativa jer otvara priliku da razgovaramo o tome što je Ministarstvo vanjskih i europskih poslova propustilo učiniti, a samim time i vlada, oko rješavanja pitanja Hrvata u Bosni i Hercegovini, dakle i promjene izbornog zakona, ali isto tako ja ću u toj svojoj raspravi koju ću imati naglasiti ulogu ministra Grlića Radmana u prikrivanju korupcije u našim veleposlanstvima, jer je zviždača, dakle, Damira Sabljaka, koji zapravo nije nominalno zviždač, čovjek nije izlazio u javnost tim, nego je upozorio svoje nadređene, dakle njega se proganja kao zvijer, već 4 godine ga udaljuju iz službe i sada je Upravni sud konačno srušio odluku ministra Grlića Radmana i Damira Sabljaka vratio na posao. Naravno, to je samo jedna pobjeda, očekujem da svi oni koji su odgovorni i za korupciju u našim veleposlanstvima, a i sam ministar koji prikriva tu korupciju, u konačnici odgovara za to. Dakle, kako je to vama ministra? Pa mislim da je jedan od najnepopularnijih ministara, da čovjek koji bi trebao biti prvo lice naše diplomacije bi morao biti puno ispretniji u samom izražavanju, artikuliranju naših vanjsko-političkih ciljeva, tako da definitivno jedan loš ministar, ali ne samo loš ministar, nego čovjek koji evo očito i prikriva korupciju. Dakle, naravno da nije, ne znam na temelju kojih kriterija uopće došao na tako važno mjesto, osim možda prijateljstva s Andrejom Plenkovićem.